Zagorski gospodarski zbor, Krapinsko-Zagorska županija i grad Krapina potpisali su sporazum o suradnji. Apiterapijska kućica za udisanje zraka iz pčelinjih košnica otvorena u Pušći. Učenici 4. razreda osnovne škole Ljudevita Gaje u Zaprešiću predstavili su svoje radove u gradskoj knjižnici. Započeo bogati gastroglazbeni program u Zaprešićkim Novim dvorima 10 dana kod bana. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. U Krapini u prostorima HGK potpisan je sporazum o suradnji u organizaciji Zagorskog gospodarskog zbora koji će se održati od 9. do 11. rujna ove godine. Sporazum su potpisali nositelji organizacije, a jedan od njih je Krapinsko-Zagorska županija i gradonačelnik grada Krapine Zoran Gregurović. Nekoliko organizatora s područja Krapinsko-Zagorske županije potpisalo je sporazum o suradnji organizaciji 29. Zagorskog gospodarskog zbora. Da zajednički obrtnička gospodarska komora, županijska komora Krapina, grad Krapina, Radio Kaj kao organizator i županija Krapinsko-Zagorske županije, čelo sa županom Kolarom, pristupa organizaciji zbora. Znači, ove godine treba biti 29. gospodarski zbor. Interes izuzetno velik. Da bismo mogli zbor napraviti, što se izlagača tiče, vjerojatno na razini 2019. godine. Nažalost, to neće biti moguće ove godine, svi smo toga svjesni. Ako za koju manifestaciju možemo reći da imamo 5 ravnopravnih partnera u samoj organizaciji pronićbi, onda je to sigurno gospodarski zbor. Svi idemo sa jednim ciljem, a to je da kroz gospodarski zbor, osim što dajemo mogućnost našim obrtnicima, obrtnicama, gospodarstvenicima da prezentiraju svoje proizvode, na neki način im odamo i priznanje za sve ono što su napravili. Ono o čemu će se voditi računa jest da organizacija Zagorskog gospodarskog zbora bude prilagođena trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Ja sam uvjeren da će epidemiološke mjere dozvoliti da barem bude u okviru kakav je bio prošle godine, možda nešto malo veći. Trudit ćemo se da ipak dignemo zbor stepenicu više nego kao što je bio prošle godine, naravno sve u skladu sa propisanim mjerama. Bitno je da naši kolegice i kolege obrtnici mogu prezentirati svoje proizvode i usluge. Župan Kolar još jednom je pozvao građane na cijepljenje kako bi se ovakvi događaji mogli lakše organizirati, a ovogodišnji Zagorski zbor ujedno će biti generalna proba za iduće 30. izdanje. Svi znamo da su pčelinji proizvodi zdravi. Med, pelud, propolis i matična mlječ koriste se kao prirodni antibiotici ili za jačanje imuniteta. Ali je manje poznato da se poboljšanje raznih zdravstvenih tegoba može postići i udisanjem zraka iz pčelinjih košnica. Za takvu vrstu aerosolnog tretmana potrebno je imati apiterapijsku kućicu, a upravo je jedna takva otvorena u Pušći. Zrak iz košnice može blagotvorno djelovati kod problema sa sinusima i disanjem, plućnih bolesti, alergija, glavobolja, stresa i mnogo toga drugog. API inhalacije oca će se moći koristiti u Pušći. Mogu vam reći da su to inhalacija iz košnice, a i sami znamo da naše vrijedne pčele u košnicu donose med, pelud, propolis i sve što one donesu, to se izmiješa. I to lijepo mi udišemo za naše zdravlje. Pojavom korone ukazala se potreba za ovakvim oblikom ponude i nakon preboljene bolesti, ali recimo i kod nekih drugih oboljenja kao što je na primjer bronhitis, sinusitis, rinitis i sve ostalo, pogotovo kod djece. Isto tako i alergije se dosta uspješno rješavaju upravo tim API inhalacijama, podiže se imunitet. I ono što je bitno naglasiti, naravno da se sve radi u suradnji pčelar-liječnik. Ovo je tek druga apiterapijska kućica koja je otvorena u Zagrebačkoj županiji, prva na zapadnom dijelu. Da pozdravim inicijativu naše članice pčelarke na taj hrabri korak, ona je prva u našem kraju. Da pače, bilo bi poželjno da što više ovoga pčelara
uđe u te vode, jer ipak ta inhalacija apiterapija je jedna od budućnosti za naše ovoga, i djeco, a i odrasle, jer to je stvarno u ovim vremenima, klimatskim promjenama, velika potreba. Meni je izrazito drago da ispred Zagrebačke županije, pčelara Zagrebačke županije, mogu doći podržati ovaj projekt i dati im punu potporu, jer mi na razini županije pokušavamo što bolje se izorganizirati, a ovo je jedan primjer kako će možda i nekim drugim dijelovima pokušati se ostvariti nešto slično. Dodajmo da svoju dozu zdravlja iz košnice putem API inhalacija trenutno možete dobiti na 20 mjesta u Hrvatskoj, dok je ovaj vid API terapije u susjednoj Sloveniji mnogo rasprostranjeniji. Kreativni učenici 4. razreda osnovne škole Ljudevita Gaja u Zaprešiću u sklopu nastave prirode i društva te likovne kulture učili su o primorskim krajevima Hrvatske i stvarali kompozicije na plohi, a glavni motiv bila je paška čipka. Rezultate svojih radova, osim u učionici, predstavili su i u Zaprešićkoj gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Knjižnica Ante Kovačića tijekom srpnja ujedno je postala pozornica za izložbene radove poput Transkoloracija Karmen Stošić, Nešto sjajno Nine Hiveša, ali dječjih kreativaca koji su tehnikom bjelila na crnoj podlozi prikazali pašku čipku. Evo, ovo nam je izložba Paška čipka koju su napravili učenici 4. C razreda osnovne škole Ljudevita Gaja sa svojim učiteljem, mentorom Marijom Ključevićem. Motiv je bila paška čipka i oni su evo, na zanimljiv način zapravo bijelilom na crnoj podlozi prikazali ono što su vidjeli i nakon toga su usporedili ove njihove crteže sa pravom paškom čipkom. Tako da su i prirodu i društvo, kao što je rekao i učitelj Mario Ključević, spojili sa likovnom kulturom. Gradska knjižnica često ukrasi svoje prostorije radovima vrtićanaca i učenika, tako im dajući priliku da njihove radove pogledaju ljubitelji knjige koji dolaze po omiljene naslove. Već godinama surađujemo i s vrtićima na u Zaprešiću i Zaprešićkom području, isto tako i sa osnovnim školama, tako da nam uvijek na dječjem odjelu je neka od izložbi, gotovo svaki mjesec, tako da ili su to učenici škola ili su to djeca u vrtiću i zapravo to njima puno znači jer kada dođu u knjižnicu, onda kada vide svoje radove, nekako im je taj dolazak u knjižnicu još draži. Ovo zasigurno nije posljednja dječja izložba, a ako volite knjige, tada vam neće promaknuti likovni radovi kreativnih školaraca. U Novim dvorima Bana Jelačića započeo je bogati gastroglazbeni program 10 dana kod Bana u organizaciji turističke zajednice grada Zaprešića. Topla atmosfera ljetnih večeri započela je Cocktail and Finger Food partijem koji u 4 dana predstavlja džez, kubansku latino večeru uz Ricarda Lukea i prijatelje te sjajne interpretacije Alena Đurasa. Do 25. srpnja u Zaprešićkim Novim dvorima traje glazbeno-gastronomska manifestacija 10 dana kod Bana, koja kroz atraktivan glazbeni program ponudu pića i hrane mami Zaprešićane da tople ljetne večeri provedu upravo u Park šumi u blizini Vršilnice. Kroz vikend program Zaprešićani mogu uživati u salsa večeri uz latinoameričku glazbu, koncert Alena Đurasa, dok je nedjelja rezervirana za karaoke i TikTok party. 10 dana kod Bana je, pa reći ću, postalo 5 dana kod Bana zbog ovog nevremena koje nas je zadesilo prošli vikend, pa smo morali program malo skratiti, ali kao što ste rekli, pripremili smo onako jedne lijepe, vibrantne, ljetne, lagane večeri ovdje u Novim dvorima. Ovu park šumu, odnosno dio kod Vršilnice, smo pretvorili u jedan veliki zeleni trg na otvorenome. Na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije danas će biti djelomice sunčano vrijeme, a uz prolazno više oblaka mogući su i pljuskovi i grmljavina. Puhaće većinom slab vjetar. Najniža temperatura zraka kretaće se između 14 i 17, a najviša dnevna oko 28 stupnjeva Celzijusa.
Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je ovo sve od podnevnih vijesti. Pratite nas ponovo u 17.30. Do tada, lijepi pozdrav!